nadam se da ne bo tuče. Prebo nastro formalno. U Ljubešćici župani tuče. Smatram da je vrijeme za mlađe. Želio bih se zahvaliti ljudima sa kojim sam svih ovih godina zajedno ostvarivao ovakve rezultate za našu općinu. Trenutno se radi 10 milijuna eura investicija na području. Ako je porezni prihod 500 tisuća eura, a mi ulažemo 10 milijuna, znači riječ je o 20 poreznih općinskih proračuna koje ulažemo. Sa načelnikom, sa Nenom, dragim se čujem, pa ja mislim na tjednoj razini. Moram ga pohvaliti zato što je s njim suradnja uistinu jednostavna i zato što se uistinu često čujemo i vidimo i on je jedan od, mogu slobodno kazati, istaknutijih načelnika u hrvatskim okvirima. Ovo je jedna od naših malih općina gledajući brojem stanovnika i površinu. Međutim, svi su, vjerujte mi, ministri i ministarstva čuli za ovu općinu, znaju koji su njeni prioriteti i što je sljedeći projekt koji se treba napraviti, tako znam i ja. Nama je ovog trenutka najveći problem generacija Z, a to su oni ljudi koji su rođeni 97. nadalje ili 95. koji ovog trenutka mladi su jako nestrpljivi. Oni bi brzo završili faks, velike plaće, stambeno zbrinuti. Međutim, evo, ako to se ne uspijeva u kratkom roku, onda jednostavno kriva je politika, krivi su svi. Naravno, nekad smo bili veseli prije 10-15 godina kada smo uspjeli dobiti sobu na studentskom fakultetu. Danas, ako roditelj ne uspije kupiti stan da bi student išao u Zagreb, onda već roditelj se osjeća neuspješni i morat ćemo svi zajedno vidjeti jesmo li ovih 15 godina ipak malo nerealno pogledali situaciju. Trenutačno imamo jedan investicijski ciklus od koji je 200 milijuna eura investicija javnog sektora, školstvo, zdravstvo, ceste, zaštita okoliša, potreba u kulturi, sportu i tako dalje. I 200 milijuna eura privatno. I evo mogu reći da iduće godine očekujemo oko 25 milijuna eura ulaganja u izgradnju novih tvornica i pogona u poduzetničkoj zoni. I ono će iduće godine biti jedno veliko gradilište. I evo, sve ono što smo još prije 10 godina krenuli u zonu, sada smo stvarno došli do situacije da će ona otvaranjem novih investicija otvoriti nova radna mjesta.